Dužnost da se izvrše razumna prilagođavanja zahtjeva od sistema, odnosno od ministarstava, da donose zakone i obezbijede sredstva, a od škola da provedu razumna prilagođavanja. Cilj razumnog prilagođavanja jeste da svako dijete sa invaliditetom dobije kvalitetno obrazovanje koje će najbolje je biti prilagođeno njegovim njenim sposobnostima. Vrlo je važno da se redovno planiraju sredstva u budžetima ministarstava obrazovanja, ne samo da se planiraju, nego da se i izdvajaju za obezbjeđenje razumne prilagodbe. Jer kad govorimo o razumnoj prilagodbi, govorimo o dužnosti države, odnosno obrazovnog sistema, da je obezbijedi. Treba ponovo naglasiti i to da se razumna prilagodba provodi u saradnji sa učenikom. Dakle, u saradnji sa nosiocem prava. A evo i primjera Zašto je to toliko važno? Škola Primjerice ima učenika koji je gluha osoba. I škola odluči vođena mišlju o invaliditetu tog učenika da instalira indukcijsku slušnu petlju u svim učionicama misleći, smatrajući da je to način na koji će se djetetu koje je gluho omogućiti pristup informacijama i komunikacija sa, sa drugima. Međutim, učenik o kojem je riječ ne koristi slušni aparat. To praktično znači da taj učenik od indukcijske slušne petlje nema nikakve koristi. Učenik komunicira čitajući sa usana. Tako da je razumna prilagodba u ovom slučaju reći svim uposlenicima, učenicima, da kad komuniciraju s tim učenikom, budu okrenuti prema učeniku tako da bi on mogao da čita sa usana a ne da se instalira indukcijska petlja Ovaj primjer pokazuje da razumna prilagodba ne mora uvijek iziskivati neka financijska sredstva Često se radi samo o pitanju volje kompromisa i stručnosti nastavnog osoblja i uprave škole. S tim u vezi bitno je reći da je razumna prilagodba i slučaj kada se nastava za dijete korisnika kolica organizira samo na onom spratu na koji dijete može samostalno doći u svojim kolicima. To je pitanje volje. Pitanje volje također je i da ako se u razredu nalazi dijete, ako nastavu pohađa dijete koje ima poremećaj pažnje ili dijete koje se brzo umara, da se recimo nastava u tom slučaju organizuje u prije podnevnim satima, kako bi dijete moglo jednako sa drugima da prati nastavu u slučaju djeteta koje očitava sa usana ili recimo drugog djeteta koje je za razliku od ovog prvog ima koristi od indukcijske petlje može se javiti i slučaj da djeca ne koriste ni jedno ni drugo ali da umjesto očitavanja susana na primjer koriste znakovni jezik u tom slučaju razumna prilagodba bi bila da škola koju dijete pohađa obezbijedi gestovnog tumača za dijete Poštujmo osnovno ljudsko pravo djece i mladih s invaliditetom na kvalitetno inkluzivno obrazovanje. Probudi se!